Tijekom svoje 180 godina duge povijesti pivovara Daruvar sačuvala je tradicionalni način proizvodnje, pa tako i danas Staro Češko, njen najjači brend i jedan od najstarijih pivskih brendova u Hrvatskoj, radi po tradicionalnoj češkoj recepturi. Svoje bogato iskustvo i tehnološko znanje zadnjih godina pivovara usmjerava u razvoj craft segmenta i proširenje ponude novih pivskih stilova, uvijek vodeći se motom da kvaliteta bude ispred kvantitete. U dugu tradiciju za dobro pivo ključna je ljubav pivara, koji će svoju ideju pretvoriti u kvalitetan, prepoznatljiv proizvod. Zato je u pivovari Daruvar zaslužan Krešo Marić, majstor pivar i voditelj proizvodnje, koji je, između ostalog, osmislio jedinstvene okuse poznate linije craft piva Fifth Element. Kad se radi o segmentu craft piva, onda je proizvod u fokusu i sve ono što želite postići, morate ispuniti nekakve zahtjeve tradicijskog stila koji radite, i sve ono što je u fokusu toga stila, sve ono što zamislite da biste htjeli da potrošač osjeti u vašem proizvodu, iziskuje odabir vrhunskih sirovina, iziskuje odabir tehnologije koja će te sirovine pretočiti u taj okus, miris i doživljaj, tu priču koju pričate kroz svoja piva. Baljan je nekad imao pi malo, pi dobro. To je taj jedan stav koji se polako kod potrošača razvija, i to je garancija da će se taj segment sigurno dići na tu nekakvu vrijednost od 10% ukupnog tržišta. A ako gledate i u povijest, znači od 2013. kad je krenuo, da kažem, industrijski taj nekakav craft koktel u Hrvatskoj, sa nule doći na 3% nije malo. Ako računate da je ukupno tržište oko 3 miliona i 800 tisuća hektolitara, to je već dosta hektolitara, dosta je to pivovara, i jednostavno prepoznali su potrošači. Pivoljupci će uskoro moći kušati novi proizvod pivovare Daruvar. Riječ je o jubilarnom lager pivu zanimljivog naziva, koji asocira na povijest najstarije hrvatske pivovare i poziciju grada Daruvara kao hrvatskog registracijskog graja. Mi smo odlučili da svako dobro pivo bude registrirano u našoj pivovari. Dakle, da naše novo pivo nosi naziv DA184EU, koji govori kompletno o našoj povijesti, o pivovari, i govori o toj jednoj poziciji Daruvara kao, ne mogu reći centra pivarstva u Hrvatskoj, ali definitivno je nevažne karike u toj povijesti hrvatskog pivarstva. Da ova tvrtka ima ne samo bogatu povijest, već i budućnost, zaslužni su i aktualni vlasnici. Obitelj Kufner, koja je prije 10 godina, nakon stečaja i teškog razdoblja, preuzela pivovaru i započela novo poglavlje u njenom poslovanju. Mi iz godine u godinu rastemo u prosjeku 25-30% u proizvodnji i prodaji. Prošle godine, 2019. smo ostvarili, odnosno proizveli 85 tisuća hekti. 2018. je to bilo 65. Prihoda smo imali oko 35 milijuna kuna. Dakle, planovi za ovu godinu su također porast u odnosu na 2019. 25-30% i u prihodima i u količinama. Iskorak smo napravili u zadnjoj godini sa limenkama, odnosno sa proizvodima u limenkama. Ove godine planiramo i Peti Element i da pivo novo staviti također u limenke, odnosno plasirati na tržište, što će nam donijeti isto također nekakav dodatnu vrijednost. Na domaćem pivskom tržištu, koje je koncentrirano i kojem dominiraju međunarodne korporacije, nije lako naći put do potrošača, posebno preko ugostiteljskih objekata. Ali to je vrlo mali broj kafića trenutno po Hrvatskoj, ali našim zajedničkim naporima malih nezavisnih pivovara pokušavamo osvijestiti potrošače zašto bi trebali probati razne stilove piva i dati prednost hrvatskim proizvođačima. Znači, veliki put pred nama, nadamo se da ćemo uspjeti. S obzirom na uloženi trud i trendove u svijetu, nema sumnje da će u nadolazećim godinama za kvalitetnim zanatskim pivom posezati sve više Hrvata.